Ulitrema Bjelašci, Ledići, Dujmovići, Treskavica, sunce, naša destinacija, Oblik. -5 temperatura, ne osjeća se tako na sunce. Via Ferrata 5 minuta ranije. A najviše put za Oblik. Promjena pravca. Ja? Samo ono nešto, to. Možda da zimi se ustale kad je pokriveno snijeg. Ali onda nije ovdje 10. Nije ovdje 10. Serej, pomite, ovaj. Pomalo klaj, 1600 i nešto sitno. To je više od pola uspona savladano. Ovo je lijevo neki piklić. Eno nam piklića našeg. Vidi gdje je tamo u daljini odavdje. Fotosnjavci. Oblik. Sija. Je. Može biti da su oni možda pošli ovamo pa se vratili. Pa onda pravi put. Voda 100 metara. A, to su noćili na vodu. Evo je. To ti je to, otišli na vodu pa se vratili. Ajde. Ok. Prati nas starta. Evo ga. Oblik.
Eno ga gore put desno. Da, ovdje našto definitivno desno idemo. Eno marke i desno, eno ga gore desno. Malo i vjetar piri. Ne vidiš. Stvarno? Kako je pitoma ova planina? Sad vidiš što ovdje. Rano tamo. Znaš pitoma djeli. Joj, ovo ovamo mi je fascinantno. Ovo mi je previše. Nego što ovo ne šuha. Pogled na Sarajevo. Cijelina. Oblik 1876. Bajno Sarajevo. Totalno magli. Tako i 76 piše na znaku. Malutka. Malutka, wow. Thank you.